Nakon sustavne analize zajedno sa drugim nadležnim tijelima i službama uključenih u ovaj proces, obrađeno je područje od 15.000 četvornih metara koje je detaljno pregledano. Proveli smo probna iskapanja u 46 radnih dana. Lokacija gdje su pronađeni posmrtni ostaci bila je vrlo zahtjevna jer se radi o takozvanom divljem i zaraslom deponiju otpada, te je bilo potrebno odrediti preciznu mikrolokaciju. Iz pronađene masovne grobnice ekshumirani su posmrtni ostaci, najprije su obrađeni u Nacionalnoj memorijalnoj bolnici u Vukovaru, a potom prevezeni na dalju obradu Zavod za sudsku medicinu i kriminalistiku u Zagrebu, gdje je metodom analize DNA preliminarno utvrđen identitet 12 osoba, radi kojih smo danas ovdje. Vama, drage obitelji, želim iskazati zahvalu na suradnji, na vašem strpljenju i razumijevanju svega onog što radimo. Nadam se i vjerujem da ćete nakon današnjeg dana napokon pronaći svoj mir koji zaslužuju sve obitelji svih naših nestalih. Mi u Ministarstvu hrvatskih branitelja nećemo posustati u našim naporima u traganju za osobama nestalima u Domovinskom ratu. To je naš prioritet i to je naša dužnost. Kratki podsjetnik da smo od 2016. godine, od kad sam dobio mandat voditi ovaj resor, do danas proveli terenska istraživanja na 279 lokacija. Najveći broj tih lokacija pretražen je na području Vukovarsko-srijemske, Sisačko-moslavačke i Osječko-baranjske županije. U tom razdoblju sveukupno su ekshumirani posmrtni ostaci 157 osoba, a identificirali smo 195 osoba. Danas ovdje u Osijeku nazočimo procesu identifikacije 12 posmrtnih ostataka, 12 osoba civilnih žrtava Domovinskog rata koje su nestale u srpnju 1991. godine u mjestu Telja ovdje u Osječko-baranjskoj županiji. Od njih 12, 11 ih se vodilo u evidenciji nestalih osoba, dok se jedan posmrtni ostatak vodio kao nepoznato mjesto ukopa. Među identificiranima s napomenom postupak identifikacije i potvrde od strane obitelji još uvijek traje je 5 žena, 7 muških osoba. Najmlađa osoba imala je nepunih 19 godina. Najstarija 70 godina. Dakle, mjesto ekshumacije vam je poznato u studenom 2021. godine Ministarstvo hrvatskih branitelja, a zahvaljujući institucionalnom pristupu svih nadležnih tijela i službi u Republici Hrvatskoj, nakon niza probnih iskapanja, dakle, pronašli smo 12 posmrtnih ostataka u Boboti, na mrcilištu, odnosno na smetlištu. Govorim iz razloga da jasno shvatimo naporima koje provodimo za svaku osobu nestalu u Domovinskom ratu. I ovdje danas sam rekao vrlo jasno obiteljima, uz zahvalu njima na potpori svega onoga što činimo. Nažalost, 30 godina oni nose bol i iščekivanje o sudbini svojih najbližih. I zato je svaki od ovih trenutaka iznimno važan. To je suočavanje sa činjenicama, dakle, prestanak neizvjesnosti i potvrđivanje procesa identifikacije. One koji posjeduju informacije da ih sa punim povjerenjem podijele, odnosno daju Ministarstvu hrvatskih branitelja ili drugim nadležnim tijelima,
kako bismo što prije došli do rezultata, odnosno kako bismo pronašli posmrtne ostatke svih nestalih osoba iz Domovinskog rata. Dakle, ono što moramo konstatirati, to je nažalost činjenica, već svo ovo vrijeme u potpunosti izostaje suradnja Srbije u procesu dostave podataka i informacija o sudbini nestalih osoba. Naša su traženja vrlo konkretna, dakle svi naši zahtjevi koji su usmjereni prema Srbiji su bazirani na konkretnim lokacijama, na rješavanju sudbine konkretnih osoba, no konstatiramo da ta suradnja i dalje izostaje i da tu nema pomaka. Ne možemo nikada biti u potpunosti uspješni dok ne pronađemo i ne identificiramo i posljednju osobu, ali dakle jasni su ovi pokazatelji o rezultatima našeg rada i na tome ćemo tako i nastaviti. Obrađuju se zaista detaljno svaka informacija, obrađuje se svako saznanje i svaka lokacija gdje postoji osnovana sumnja se provodi se probno iskavanje. Dakle, ništa se ne odbacuje i ništa se ne isključuje.